U narednim sedmicama selekcije Bosne i Hercegovine očekuju utakmice kvalifikacija za Europsko prvenstvo. U ovom videu podijelit ću sa vama sve dostupne informacije vezane za reprezentativne akcije naših državnih selekcija u ovom trenutku, inače svu informaciju koju ću vam prezentovati imat ćete dostupnu i na ostalim platformama poput Eksa, Instagrama i TikToka. Tako da predložio bih vam ako do sada niste da zapratite igraj lote i na ovim platformama kao i na YouTube naravno ako želite svakodnevne informacije vezane za naš futbal. U ovoj epizodi nećemo previše pažnje pružati našoj A selekciji, a razlog je jasan. Sve informacije vezane za baraž imate već na raspolaganju na ovom kanalu. Pogledajte i poslušajte dostupne epizode. Raduje me interakcija u zadnje vrijeme i hvala vam veliko na tome. Samo bih vas zamolio da pokušamo da držimo jedan dobar ton u komentarima, čak i kada se ne slažemo jedni s drugima. Ipak za one koji možda nisu u toku, da spomenem da reprezentaciju Bosne i Hercegovine očekuju polufinalni susret baraž protiv favorizovane Ukrajine, a taj meč je na programu 21. marta s početkom od 20 sati i 45 minuta na Bilinom polju u Zenici. Pobjednik iz tog duela ide na boljeg iz drugog polufinala gdje se sastaju Izrael i Island. Bosna i Hercegovina će u slučaju plasmana u finale baraža ponovo biti domaćina, a taj susret bi se igrao 26. marta s početkom od 20 sati i 45 minuta na stadionu Grbavica. Vredi napomenuti da će Bosna i Hercegovina Hercegovina nevezano o ishodu protiv Ukrajine igrati dva meča ovog mjeseca. Naime, i u slučaju poraza protiv Ukrajinaca, Bosna i Hercegovina će igrati protiv gubitnika iz ranije već spomenutog duela. Naša U21 selekcija nastavlja kvalifikacije protiv trenutno drugoplasirane ekipe u grupi Slovenije. Meč protiv Slovenaca je na programu 22. marta na stadionu Fazanerija u gradu Murska Sobota. Reprezentacija Bosne i Hercegovine se nakon četiri kola nalazi na predzadnjem mjestu sa tri boda na kontu i u slučaju poraza naredne sedmice ostaće bez šanse za plasmana na predstojeće europsko prvenstvo do 21. godinu koje se 2025. g godini igra u Slovačkoj. Nažalost, šanse za pozitivan rezultat su u vremenu drastično opale nakon što je selektor Igor Janković za ovaj meč ostao bez dva najbolja futbalera. Kapiten Ivan Bašić je prekomendovan u A selekciju, a veznjak Dinama Petar Sučić je odlučio da kaže zbogom Bosni i Hercegovini. Rođeni Bugojanac će u budućnosti nositi dres Hrvatske. Nedugo nakon donesene odluke u javnosti izašao i direktora reprezentacije Zvijezdan Misimović te saopštio da je postojao bojaz unutar nogometnog futbalskog saveza da će doći do ovog scenarija. Naime, jesenas je postojala želja da se Sučić pozove u A selekciju zajedno sa Bašićem, ali je ovaj prvi odbio to. Odnosno, njegovi predstavnici su kazali kako misle da nije spreman za tako nešto. Bilo kako bilo, Sučiću sretno u Hrvatskoj nije prvi, nažalost neće biti ni zadnji BH talent koji će se kad dođe vrijeme odlučiti za neku od susjednih zemalja. Ja se samo nadam da će toga biti što manje jer nam je svaki futbaler bitan. Što se tiče ostalih igrača na spisku, Janković je za ovu akciju pozvao 22 futbalera, s tim što je Harun Karić, defanziva željezničara, dobio naknadni poziv. U suštini spisak je očekivan. Radi se o futbalerima koji su iznijeli dosadašnje kvalifikacije sa nekoliko novajlija koji su tu prvi put, poput golmana Stupčanice iz Olova Nikole Miličevića, napadača borca Davida Vukovića, veznjaka Ninberga Filipa Ilića i napadača latvijske ekipe Daugav Špils Aleksej Golijanin. Ime posljednjeg futbalera budi najveće razočarenje, barem po meni, a razlog je jednostavan. Pomenuti Golijanin više od pola godine nije upisao takmičarski nastup. Prošle sezone je bio na posudbi u Novom pazaru gdje se i povrijedio. Od zime je i promijenio klub, no prvenstvo Latvije još nije počelo. Nisam krio razočarenje ovakvim potezom Jankovića i nikada neću podržavati poziv nekom futbaleru koji mjesecima ne igra nevezano jelom povrijeđen, klupiran ili nešto treće. Po meni je to šamar za sve one futbalere koji igraju redovno, koji pružaju dobre partije i koji se nadaju pozivu u državni tim. Kakvu poruku šalje ovakav potez Jankovića tim futbalerima? I nije ovo prvi put kod istog Jankovića na prethodnom spisku je poziv zadužio futbaler Kapfenbergera Stefan Đurić, iako nije imao desetak minuta u tokom cijele sezone. Prije toga imali smo razni slučajeva i sa Slobodanom Starčevićem koji je tokom svog mandata također imao dosta sumnjivih poziva. Interesantno da je Janković za ovu utakmicu odlučio da izostavi dosadašnja dva standardna reprezentativca Filipa Čujića i Aleksandra Kahvića. Za prvog i nemam prevelike zamjerke jer igrao je veoma malo u klubu, dok mi je poprilično čudno za Kahvića koji iza sebe ima odličnu polusezonu u Srbiji. Bilo bi interesantno čuti zašto nema njega, kao i to zašto nema talentovanog veznjaka Sarajeva Muhameda Buljubašića koji je po meni barem logičan nasljednik Sučića u ovom timu. Imao bi još puno toga da kažem kada je u pitanju U21, ali ostavit ćemo to za neki drugi video. Moje mišljenje je da su kvalifikacije nevezano za rezultat u Sloveniji gotove. Ostalo je premalo utakmica, a ni raspored nije za poželjeti, jer nam nakon Slovenije dolazi Austrija, a potom idemo u Francusku više sreće drugi put Juniorsku selekciju Bosne i Hercegovine za razliku od prethodne godine očekuje elitni krug kvalifikacija za plasmana na evropsko prvenstvo do 19 godina. Naša reprezentacija vođena Dubravkom Orlovićem svoje mjesto u elitnom krugu je postignula tako što su završili na drugom mjestu u grupnoj fazi prvog kruga kvalifikacija i za nizozemske. Naši futbaleri upisali su poraz protiv nizozemske, pobjedu protiv Luksemburga i remi sa vršnjacima iz Azerbejdžana. Na kraju smo prošli ali zbog činjenice da smo primili jedan gol manje od direktnog rivala Luksemburga. Imajući u vidu da smo u ove kvalifikacije ušli kao poprilično jak favorica to drugo mjesto, taj podatak je veoma poražavajući. No, tu smo gdje smo u elitnom krugu BH Juniore čeka izuzetno zanimljiva grupa bez nekog izrazitog favorita. Domaćin turnira je Norveška, a osim njih igrat ćemo još protiv Izraela i Crne Gore. Prvi meč je na programu 20. marta protiv Izraela, tri dana kasnije nastupamo protiv Norveške, a kvalifikacije završavamo 26. marta protiv Crne Gore. Vredi napomenuti da jedino pobjedni grupe ide dalje na završni turnir u julu mjesecu ove godine. Domaćin evropskog prvenstva je Sjeverna Irska. Dubrav Korlović je za elitni krug kvalifikacija pozvao 20 futbalera. Mišljenja sam da imamo jednu sasvim solidnu reprezentaciju na raspolaganju sa nekoliko veoma i perspektivnih futbalera. Spomenut ću neke igrače propute Nidala Čelika iz Sarajeva, Senada Mustafića iz Šturma, Kenana Muharemovića iz Vosbergera, Hamzu Ljukovca iz Istanbul Bašak Šehira, Niku Kovaća iz Antrahta i Mateja Stojičića iz Borca. Osim ovih futbalera mogao bi još spomenuti najmanje 3-4 igrača koja su vrijedna spomena, tako da ja sam popriličan optimista da naša selekcija može pružiti dobar otpor u Norveškoj i da nismo bez šansi za plasman. Šta više, ja očekujem da naš tim ostavi dobar dojam i da se bori do zadnje kola za plasma na Evropsko prvenstvo. Jedina zamjerka bi možda bila to da nema Bakira Nurkovića iz Sarajeva, koji je po mnogima nadolazeća zvijezda Borto Tima, jedan od najboljih BH Uniona u ovom trenutku. Osim Nurkovića, čudno mi je da i dalje nema Nike Božičkovića na spisku U19 selekcije. Momak je standarda nove sezone, kapiten u Bohumu, bivši kadetski reprezentativac naše iz zemlje jednostavno ne razumijem zašto ga nema evo godinu dana u u19 reprezentaciji jedan futbaler koji bi sasvim sigurno bio na spisku da je papirologija završena na vrijeme je mladi napadač austrijskog rida hamza samardžić on je nastupao u prijateljskom domeću sa sjevernom makedonijom ali pošto je ovo u pitanju fifa termin on nema pravo nastupa i dalje za naš tim nadam se najboljem mogućem ishodu u norveškoj i da će se u 19 selekcija uspjeti plasirati na europsko prvenstvo protivnici su kao što sam rekao po mjeri ekipa je dosta do dobra i solidna. Vidjet ćemo kako će to selektor Olović uspjeti da posloži kada krene ozbiljnost. Jedino što me brine je činjenica da se utakmice igraju na plastičnoj travi. I za kraj, oni najmlađi kadetski reprezentativci naše zemlje će i oni nastupati u elitnom krugu. Za razliku od svojih starih kolega, naša U17 lekcija je čest sudionik drugog kruga kvalifikacija, ali ovoga puta smo prošli jedva i čućete uskoro zašto nisam preveliki optimista da ćemo ponovo gledati kadete na Europskom prvenstvu, kao što je to bio slučaj između 2016. i 2018. godine kada smo tri puta za redom igrali završnicu vođeni najuspješniji, Spješnim omladinskim selektorom Rahmetli Sakibom alkočevićem U 17 reprezentacija je svoju kartu u elitnom krugu rezervisala kao jedna od najbolje treće plasiranih ekipa prvog kruga kvalifikacija. Unato činjenici da smo bili druga najbolje rangirana ekipa u našoj grupi ispred nas su završili Mađari i Bugari dok je Andora ostala zadnja u grupi. Zbog nakaradnog sistema u nogometnom futbalskom savezu BIH i Nacionalnog ključa u 17 reprezentacija u ovom trenutku pripada pod navodnim znacima bošnjacima, a nakon veoma lošeg vođenja Nermina Šabića na selektorsku poziciju je došao Admir Aščić. Nažalost, on je po meni samo nastavio gdje je Šabić stao. Po meni je ubjedljivo najlošija karika i jedan od najvećih razloga zbog čega ne vidim U17 reprezentaciju među dvije najbolje ekipe u elitnom krugu naše grupne faze. O kriterijima nogometnog futbalskog saveza kada je u pitanju imenovanje ljudi za selektorsku poziciju ne vrijedi trošiti riječi, to je priča za sebi, ali po meni Rašić barem po onom do sada prikazanom nije kapacitet ni autoritet za neke veće stvari. Olakšavajuća okolnost ovoga puta, barem bi trebala da bude, je činjenica da smo domaćni elitnog kruga gdje ćemo za protivnike imati selekcije Poljske, Češke i Bjelorusije. Elitni krug naši kadeti otvaraju 20. marta utakmicom protiv Poljaka u Bijeljini na stadionu Etno Selo Štanišići. Tri dana kasnije nas očekuje susret na gradskom stadionu u Geviku protiv Češke, a kvalifikacije zatvaramo 26. marta protiv Bjelorusije ponovo u Bijeljini. Admir Rašić je za ovu reprezentativnu akciju pozvao 22 futbalera, od toga čak pet debitanata što je po meni automatski jedan veliki upitnik. Ako tokom cijele jeseni uigravaš ekipu za elitni krug, zašto pozivaš toliki broj Novajlija prvi put? Nekako mi je čudno i pitanje kako će to uticati na samu ekipu kada imaš nekoliko novih lica koji nisu igrali ranije. Inače, za razliku od kolege Orlovića, Raščić je imao dosta više utakmica na raspolaganju, te je samim tim i pozivao mnogo veći broj futbalera. Po meni definitivno ime broj 1 je. je super talentovani ofanzivac Bajera i kapitan ove selekcije Kerim Alajbegović. Od njega će mnogo toga zavisiti i sigurno da će biti udarna igla našeg tima. Osim njega vredi spomenuti veliko pojačanje od nove godine, a to je još jedan futbaler iz Njemačke Malik Tubić, napadač Hoffenheima koji rešeta mreže u kadetskoj ligi Njemačke. Postigao je 14 golova na 19 nastupa za U17 tim Hoffenheima, a o kakvom se talentu radi. Tubić je potvrdio nakon samo 45 minuta u debiju protiv Velsa prethodnog mjeseca kada je postigao dva gola za Bosnu i Hercegovinu. Interesantno, Rašić je pozvao čak sedam igrača iz Njemačke, uključujući već spomenutog dvojca. Po meni još nekoliko imena koja se ističu su defanzivac Red Bull Salzburga Amel Avdić, veznjak Eintrachta Benjamin Đanović, ofanzivac željezničara Afan Fočo, kao i napadači Zrinskog i borca Antonio Arapović i Dragan Pejić. Ova zadnja dvojica imaju fenomenalnu sezonu iza sebe u kadetskoj premije Ligi BiH i zajedno su postegli 39 golova na 38 utakmica. Dakle, kao što čujete, nismo bez šansi, iako sam ovaj segment počeo veoma negativno. Jednostavno, imali smo i ranije veoma jake generacije, ali kada nemate pravu osobu koja zna da posloži ekipu, da povuče konce, da pokrene igrače na pravi način, onda sve ostalo pada u vodu. Ja se nadam da će me Raščić kao i njegov cijeli stručni štab demantovati i prvi ću priznati da sam pogriješio u svojoj procjeni. Svim našim selekcijama od srca Želim sreću u narednom periodu i da nam donesu mnogo sreće i radosti, pogotovo našoj A selekciji koju očekuje izuzetno težak zadatak protiv Ukrajine, a kasnije i protiv Izraela ili Islanda. Hvala vam puno na pažnji i što ste izdvojili vrijeme. Spomenut ću za kraj to da smo veoma blizu prve hiljadarki na YouTube-u, prvih hiljadu pratioca, što ujedno znači i face reveal. Ako želite da ubrzate taj proces, znate šta vam je činiti. Lijep pozdrav!